jedan od naših najuspješnijih muških modela, Emil Osmanović, u svijetu poznati kao Emil Montenegro, privlači sve veću pažnju u svijetu mode. Imao je priliku da radi za svjetski poznate modne kuće kao što su Vivienne Westwood i Louis Vuitton. Bio je gost na večeri u Dubaju u organizaciji magazina Vogue. Učestvovao je na jednoj od najznačajnijih manifestacija u svijetu muške mode, PT Imagine u Omo. Radio je reviju u Francuskoj, Italiji, Austriji, Holandiji i Turskoj. Mi smo se sreli sa Emilom u baru. A tom prilikom nam je otkrio da mu bavljenje modelingom ne pada teško. Naprotiv. Meni je moda u krvi, a ujedno je u opisu mog posla, tako da smatram da treba biti u korak s vremenom. Emil je jedan od manekena sa naših prostora sa najvećim brojem pratilaca na Instagramu i drugim društvenim mrežama, na kojima svakodnevno objavljuje slike na kojima je gotovo uvijek savršeno sređen i obučen po posljednjim trendovima, pa smo ga zato i pitali bez čega jedan muškarac ne može kada je riječ o modnim komadima. Smatram da ne može bez bijele košulje, crnih pantalona, kožnih cipela, to je jako važno, sat i, na primjer, eto, crne jedne naočare. Dobili smo i modni savjet za ljeto. Prirodni materijali, svijetle boje i opušteni izgled. Ne treba se previše utezati ljeti. Nakon Crne Gore, šarmantnog manekena očekuju još neki zanimljivi poslovni poduhvati. Za par dana idem za Istanbul, slikam se za jednog dizajnera iz Libana. Posle toga idem za Monte Carlo, za slikanje katalog za dizajnera Patrice Papin, koji inače je dizajner Royal Familijama po Francuskoj.